4. januar 2021. godina, ponedeljak, grad Zvornik, rijeka Drina. Ovdje su nam bili hukovi, ako se sjećate, a sjećate se sigurno. Evo malo i sunca, probija se kroz oblake. I mene je prijatno iznenadilo kad sam vidjela da je očišćeno. Ovdje obala Drine, prije dva dana tu je bila poplava, međutim evo za dva dana sve su očistili, počistili, sredili, vjerovatno ljudi iz komunalnog. Vidite kako je lijepo, trava, čisto. Evo naši topola. Godinama liče ko i ja, ostarle. Evo da idemo dalje, malo kako izgleda Zvornik. Zgrade se samo nižu, jedna po jedna. Ovo je zgrada Z15. Šetalište je za 10 kočišćeno. Svaka im čast. Ne znam da su ikad ovako brže reagovali. Dragi moji, veliki pozdrav iz Zvornika. Čujemo se, vidimo se. Sretni bili.